Započeli istraživanja u zoni nedaleko od Starog mosta, gdje se nalaze pretpostavljeni ostaci antičkog mosta, prijelaza preko Kupe, kao i antičkog vodovoda. Te smo prošle godine radili na dokumentaciji tih ostataka. Ove godine nastavili smo posao i u toj južnoj zoni, nedaleko od Starog mosta. Nismo bili fokusirani na ostatke antičkog mosta, već na ostatke novookrivenog, ne znam koliko vidite, ali na ostatke novookrivenog monoksila. Riječ je o jednom plovilu manjih dimenzija, dužine 4 metra, čijom će se daljnjom analizom utvrditi kome je pripadao, koje je starosti i na koji način je izgrađen. To se u stvari tek slijedi sada, kada ćemo pristupiti analizi dokumentiranog materijala sa ciljem izvlačenja što više saznanja o antičkoj plovidbi i brodogradnji u ovim prostorima. Tako da rekao bi da smo jako zadovoljni sa rezultatima. Sredstvima koje smo dobili, dati ove materijale na analize i dobit ćemo te nove odgovore. Dakle, iz godine u godinu ćemo proširivati ovo istraživanje, jer, kako kolega kaže, znači ono, pronalazi se svaki put nešto drugo i sad ove godine zbog ove vidljivosti i ovog vodostaja možemo samo jedan dio odraditi. U ovom svemu, znači, ovog ne bi bilo da nije bilo, znači, svih tih vanjskih sudionika, ali ovih naših domaćih. Oge je specijalizirane upravo za istraživanje ispod vode i drago mi je da je upravo ovo otkriće monoksila došlo nekako u vrijeme kada smo pripremali Kupske noći, što znači da ova naša ljubav i očaranost sa rijekom nije nešto što je specifično samo za naše razdoblje, nego da su i Segestani prije nas uživali u ovoj rijeci. Možda su i oni vozili nekakve šiklje, vidjet ćemo kada malo pomnije istraže upravo ovaj monoksid koji su sada našli, ali svakako fascinantno i daje nam za pravo da možemo vjerovati da će ovakva istraživanja staviti Sisak na kartu vrijednih arheoloških nalazišta.